Rasvjeta je značajan element u uređenju prostora. Zbog toga je treba na vrijeme planirati. Osvjetljenje je ključni arhitektonski i dizajnerski element u domu ili u njegovoj okućnici. Moderna rasvjeta ima moć da transformiše atmosferu u prostoru u kojem boravite, vizualno ga mijenjajući, što utiče i na vaše raspoloženje. Zanimljivi oblici, moderni materijali i teksture, neuobičajene boje, nove tehnologije i različite vrste žarulja samo su neke od prednosti koje ovakva rasvjetna tijela nude. Jedan od izuzetno modernih načina kojima se može oplemeniti i osvijetliti prostor je postavljanje plafonjerki. One se tradicionalno postavljaju u hodnicima, predsobljima, kupatilima, kuhinjama, garderoberima i tehničkim prostorijama. Praktične su jer se priljubljuju uz plafon koji u ovim prostorijama može biti dosta nizak. Glavna karakteristika im je jednostavnost pri održavanju. Uklopljivost je još jedna od dodatnih prednosti, a oblici i boje su raznovrsne, čime se maksimalno mogu prilagoditi svakom komadu namještaja ili boji zidova. Sve ono što smatrate lijepim u prostoru možete naglasiti spot rasvjetom. Sam dizajn savremene spot i reflektujuće rasvjete je dodatni adut u prilog vizuelnosti i dekorativnosti. Vrlo je raznolik, tako da ovim svjetiljkama možete opremiti stilski različite prostore. Materijali su u potpunosti prilagođeni dizajnu, tako da se mogu pronaći komadi od stakla, kristala ili materijala nove tehnološke obrade. Osvjetljenje na otvorenom je neophodno, pogotovo kada je u pitanju prostor u kome boravimo. Pravo osvjetljenje, kao i na pravilan način postavljena rasvjeta, je vrlo bitna za bezbjednost tokom noći, pa se preporučuju svjetiljke koje imaju senzore za pokret. Zidne lampe služe za osvjetljenje bašta, terasa, balkona i postavljaju se na spoljašnjem zidu. Ovakve lampe, namijenjene eksterijeru, ukrašavaju ulaze kuća i objekata, kao i nadstrešnice na otvorenom. Veoma su funkcionalne i korisne, a također zadovoljavaju i estetsku komponentu, daju prijatnu i meku svjetlost. Reflektori za spoljnu upotrebu emituju jaču svjetlost i mahom se koriste kako bi jak snop svjetlosti fokusirale na specifične oblasti. Koriste se da se istakne neki arhitektonski dio ili dio nekog pejzažnog detalja. Kolekciju modernih rasvjetnih tijela za sve spoljašnje i unutrašnje prostore pronašli smo u salonu rasvjete i elektromaterijala Elko Team na starom aerodromu u Podgorici. Većina nas vrlo malo pažnje posvećuje rasvjeti u svom domu ili oko njega. Uvriježena je zabluda kako je svjetlo tu samo zato da bismo nešto vidjeli. Ovo je u jednu ruku i tačno, ali samo djelimično. Pravim odabirom rasvjetnih tijela i njihovim pravilnim rasporedom jednako ćete uspješno obasjati prostore u vašem domu ispred njega, te time istaći i svoj ukus, poznavanje trendova i stilova koji vladaju u opremanju interijera i eksterijera.